Dragi slušatelji, ja sam Neda Batinić i dobrodošli u Pozdrav iz kuhinje, podcast posvećen kulturi stola, gastronomiji i uživanju. Kako biramo hranu, što kuhamo i na koji način razmišljamo o tome što jedemo i pijemo, teme su kojima ćemo se baviti svaki tjedan. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Pozdrav iz kuhinje. Tema koja me ovaj tjedan zanima jedna je kompleksna negativna emocija koju svi ponekad proživljavamo kada je riječ o određenim namirnicama, specijalitetima i konceptima pripreme hrane. Riječ je o gađanju, intenzivnom doživljaju radi kojeg neku hranu nećemo nikad ni probati staviti u usta, a kamoli da bismo je pokušali sami spremati kod kuće. Gađanje je zanimljivo jer nema veze s našom biologijom niti genima, nego s društvenim normama, okruženjem u kojem smo rasli i učili o hrani, te stavovima koje smo razvili kako smo odrastali. Ok, možda malo ima veze s određenim mirisima i teksturom neke hrane, ali zapravo je riječ o osobnim preferencijama. Prije nekoliko godina imala sam druženje s prijateljicama potaknuto gastronomskim izazovom. Jedna je rekla kako ne može pojmiti korištenje mrkve u kolačima, dok je druga izjavila da nikako ne može smisliti jetrice i da joj sama pomisao na njih diže želudac. Obi su bile spremne dati tim jelima priliku, a ja sam bila neutralni i gladni promatrač koji je samo čekao da vidi kako će se razviti situacija. Moje su prijateljice odlučile da će jedna drugoj pripremiti omraženo jelo u svojoj najdražoj verziji, kako bi one drugoj možda promijenile taj osjećaj odbojnosti. Ribala se mrkva, krčkali se jetrice u umaku i sve je završilo u tanjurima za malim stolom u stanu na Srednjacima. Ja sam svakako lizala prste, no što je bilo s izazovom? Za jednu stranu izazov je bio uspješan, a za drugu totalna propast. Možete li pogoditi koje je jelo ostalo omraženo? Ako ste pomislili da je djevojka s otporom prema jetricama to nadvladala, moram vas razočarati. Objasnila mi je to kao problem same teksture mesa jetrice, što mogu razumjeti. Mnoge iznutrice doista imaju specifičnu teksturu koja ne odgovara svima. Sjetimo se samo tripica, mozga, brizli, a bome i bijelih bubrega. Nedavno sam bila na Manifestu, zanimljivoj gastronomskoj manifestaciji Katarine Vrenci i Nine Štulić, u sklopu koje je bila i večera od 10 sljedeva. Po prvi put sam probala i te slavne bijele bubrege, odnosno bikove testise. Sve ću probati barem jednom i sve naravno ovisi o tome kako su stvari pripremljene, a taj ponedjeljak očito je došlo vrijeme za izlazak iz komfort zone. Kad je jelo došlo na stol i kada je muški dio društva shvatio o čemu je riječ, moram priznat, jedno vrijeme je trajao muk za stolom. Vjerujem da je svakom od njih u tom trenutku kroz glavu prošla nesretna misa o tome koji je to točno dio tijela. No na kraju su svi pojeli što je bilo u tanjuru. Sam komad mesa bio je gotovo pjenast i punio je usta, osobito u kombinaciji s palentom s kojom je bio poslužen. Kiselina od biodinamičkog vina rezala je kroz tu teksturu i srećom da jest, jer mi je osjećaj koji je to meso stvaralo ustima u kombinaciji sa specifičnim okusom i spoznajem što jedem, malo pomalo prestajalo goditi. S iznutricama mnogi vode borbu, a često ljude odbija unaprijed pomisao da nešto poput želuca, jetre ili mozga uopće stave u usta, iako su nekada te namirnice bile sastavni dio naše prehrane. Danas sve ovisi o tome kako neko pristupa namirnici. Prije nešto više od godinu dana upala sam u inbox na Instagramu talentiranom Ivanu Zidaru, upravo zato što je na story stavio sliku želuca koji je izgledao toliko prekrasno, reljefno, predivnih boja. Počeli smo razgovor o iznutricama i dugo me nije nešto toliko zainteresiralo, pa sam ga zamolila da spremi nekoliko jela koje sam sve hrabro kušala. Po prvi put sam tada probala brizle, svinjsku glavu, tetive i ostala sam u šoku jer nije bilo jela koje mi se nije svidjelo. To pozitivno iskustvo kao da je dodatno otključalo moju volju da probam sve drugo što ulazi u kategoriju potencijalno problematičnih namirnica, bilo po teksturi, mirisu, okusu, svakako je stvar kako se određena namirnica predstavi. U knjizi Mouthfeel danskih znanstvenika Klavsa Stirbeka i Olea Muricena ti gastrofizičari istražuju kako u stvari tekstura hrane utječe na naš užitak, a u jednom od poglavlja raspravljaju i o tome zašto volimo određenu hranu. Ono što već vrlo dobro znamo je da jedemo i radi užitka, a ne samo kako bismo se prehranili. A što će se naći na našem tanjuru često ovisi o našim preferencijama.
Naše preferencije su pak pod velikim utjecajem okolnosti u kojima smo odrasli, naše razini educiranosti o pojedinoj temi, kao i kulturi i tradiciji. Zašto neko voli specialty kavu, kupuje fair trade čokoladu, pije kisela piva ili pak jede iznutrice, rezultat je cijelog spleta okolnosti. No znanstvenici ističu da je sklonost prema nekim okusima univerzalna i urođena. Primjerice, volimo hranu koja ima slatkasti okus ili je prožeta umamijem, a previše gorko i kiselo u načelu odbijamo. Unatoč toj generalizaciji, to ne znači da svi volimo istu vrstu hrane, što više. Puno je faktora koji utječu na naše odabire, a jedan je i osjećaj koji hrana stvara u našim ustima, taj takozvani mouthfeel. Iako nas najčešće odbija hrana koja je pregorka, preslana, preslatka čak, tu se taj mouthfeel također pojavljuje kao nešto što nam može biti presudno. A uz to imamo i razna uvjerenja koja smo stekli dok smo rasli, kao i zazor od novih stvari. Danci, Klaus i Ole uspoređuju naše kompleksne reakcije na iskustvo s raznom hranom, s brojnim faktorima koji općenito u životu utječu na ljudsko ponašanje i interakciju s drugima. Primjer koji daju je činjenica da povezujemo okuse s osobnim iskustvima i dajemo im pozitivan ili negativan predznak. Sjetimo li se strašnih kiselih krastavaca iz Montana sandviča kad sam bila dijete, bezbroj propuštenih sandviča na dječjim rođendanima zbog krastavaca i odbojnost koju daje osjećam prema toj namirnici, doista je tako, mogu potvrditi. Naše preferencije se razvijaju i tijekom situacija u kojima smo uključeni u samopripremu hrane, kao i prilikom redovitog konzumiranja određenih namirnica i jela na koje se postepeno kroz vrijeme navikavamo. Postoje dva stanja koja se javljaju kod hrane. Jedno je neofobija kod hranjenja, odnosno strah od bilo čega novog. A drugo je takozvani okusni avanturizam. Neofobije imaju čak i životinje koji neće pojesti baš sve što se pred njima nalazi, makar to bilo jestivo. Do druge godine života mala djeca jedu što god jedu i njihovi roditelji. Apsolutni su svejedi i vjeruju svemu što njihovi roditelji pred njih stave. Između druge i treće godine života počinje se razvijati samostalnost kod djece, a tada djeca postaju manje sklona kušati hranu koju do tada nisu upoznali. To je jedan vid neofobije, što samo po sebi nije pitanje sviđa li nam se uistinu neka hrana ili ne, jer zapravo nikad nismo probali. To je strah da nam se neće svidjeti nešto što je stavljeno pred nas da kušamo, jer bi moglo ispasti da je zapravo lošeg okusa. Zato djeca, ističu Danci, znaju tvrditi da ne vole nešto iako to nikad nisu probali. Probirljivost djece oko hrane ovisi o kontekstu u kojem odrastaju. Prirodno je stanje na koje se može utjecati i koje se može promijeniti. Djeca kroz odbijanje hrane pokušavaju uspostaviti neki oblik kontrole, a eksperimenti i školski projekti u kojima djeca sama uzgajaju povrće i potom ga pripremaju, pokazali su da djeca nikad ne odbijaju hranu u čijoj su pripremi sudjelovali i nad kojom imaju osjećaj vlasništva. Upravo i zato, jedan od čestih savjeta da se djecu uključi u spremanje jela za cijelu obitelj, kako bi ih se time izložilo hrani i izbjegla potencijalna izbirljivost. Znanstvenik Paul Rosin, profesor psihologije kojeg sam spomenula u epizodi o pamćenju obroka, eksperimentirao je 80-ih i s gađanjem, koje se javlja u određenim situacijama i osobito je povezano s hranom. Gađanje kao takvo se razvija s godinama i pod utjecajem naše okoline. Naime, 1985. Rosin je proveo neobičan eksperiment o tome kada se javlja osjećaj da je nešto zagađeno, kontaminirano, kada je riječ o hrani. Djeci u rasponu od 3 do 12,5 godina ponudio je opciju da popiju sok od jabuke, a pritom bi im ispričao scenarij povezan s tim sokom kojim je trebao izazivati gađenje. Istraživačica koja je komunicirala s tom djecom, djeci je prvo dala sok za koji im je rekla da ga mogu popiti nakon što ga ona promiješa novim češljem. Drugi put im je rečeno da je taj češalj koji ona koristi kako bi promiješala sok bio korišten, ali da je opran. Treća verzija bila je da je češalj upravo koristila sama istraživačica da se počešlja, pa ga stavila u čašu i njime promiješala sok. U zadnjoj verziji u čašu je ubačeni skakavac koji je plutao u soku, a dijete bi potom dobilo slamku i mogućnost da popije sok ako to želi. Ispostavilo se da što je dijete starije, to su veće šanse da će odbiti takozvani kontaminirani predmet. Čak je 80% djece između 3 i 6 godina popilo sok iz čaše u kojoj je sok bio navodno promiješan korištenim češljem.
dok je tek 10% iz najstarije dobne skupine to isto učinilo. Kad je taj test proveden nad odraslima, ispostavilo se da su puno osjetljiviji, jer je više od polovice odbilo sok koji je promješan novim češljem, dok je samo petero od ukupno 67 djece to odbilo. Kako djeca odrastaju, zaključuje Rosin, tako interakcije koje imaju s drugima postaju sve kompliciranije, a u isto vrijeme usvajaju razna društvena pravila. Kako ljudi dosežu odrasli život, tako se cijeli raspon stvari koje nam se gade zapravo širi. Rosin smatra da postoje 4 kategorije u životu koje uzrokuju gađanje. Neprimjereni seksualni činovi, loša higijena, smrt i narušavanje standarda tijela, kao što su razne rane, deformiranosti ili čak pretilost. Smatra da je gađanje zapravo metoda koja nas odvraća od bilo čega što nas podsjeća da se smrt bliži, kao i metoda koja štiti naše tijelo, ali i našu dušu od štete. Primijenimo li to na proizvodnju hrane? Samo treba prošetati supermarketom u kojem su komadi mesa uredno zapakirani u pojedinačne posude, odvojeni od cijelog procesa ubijanja životinja u svrhu hrane. Proces lova, ubijanja, tranširanja i konzumiranja životinjskog mesa kroz vrijeme nam je pomoglo oblikovati se i stvoriti civilizaciju kakvu je sada poznajemo, ističe novinar John McQuaid. A sada mnogi to doživljavaju kao nešto odbojno, neovisno jede li meso ili ne. Cijela mesna industrija je nastala kako bi većina mogla živjeti bez da mora to proživljavati. Jer što manje znamo odakle hrana dolazi, to nam je bolje. Nećemo ovom prilikom dalje ulaziti u razradu problematike masovne proizvodnje bilo čega. Ovdje je spominjem isključivo kako bih ilustrirala kako je gađenje i zazor od nekih stvari na neki način uključeno u sve što nas okružuje. Zanimljivo je kako se razlikuju zemlje vezano za to što se doživlja kao hrana primjerena za konzumaciju. Pravila koja upravljaju time što je odvratno, a što delikatesa, nisu utemeljena na nikakvom biološkom razlogu i obrazloženju. Umjesto toga, ona su proizvod naših kompleksnih društava u kojima je ponuda hrane raznolika i u kojima je prisutan luksuz uopće raditi razliku između ta dva opisa hrane. Dok će nekome biti sasvim normalno da pojede srce neke životinje, drugome će to biti nepojmljivo. U knjizi Tasty, John McQuaid kaže da je zapravo tanka linija između gađenja i ukusnosti. Nekome će azijsko voće durijan biti sjajna poslastica, dok će drugi jedva preživjeti njegov miris da bi ga uopće stavili u usta. Ako osjećate odbojnost prema nekoj hrani koju u stvari nikad niste probali, nadvladati je možete upravo tako da joj se izložite. Najčešće se tada dogodi da osoba shvati da uopće nije bilo razloga za taj otpor. Možete tome pristupiti tako da nepoznatu namirnicu kombinirate s nečim što volite i tako polako uvodite u prehranu dok se ne naviknete. Treći pristup preporučuju Danci, Klaus i Ole jest da budete u društvu izvan svog klasičnog konteksta kad se izlažete novoj namirnici, kako bi u vama proradila znatiželja i želja za sudjelovanjem u uživanju. Odbojnost prema hrani određene teksture javlja se kad nas ta tekstura podsjeća na nešto što je inače nejestivo. Zato će vam slastica od šut tijesta, koja je predugo stajala, uzrokovati gađanje jer imate osjećaj kao da žvačete karton. Imam dragu prijateljicu koja je foodie, ali imam problem s hranom koja ima točkastu teksturu, kao što je primjerice palenta, jer je jednostavno diže želudac. Objasnila mi je da su je u drugom razredu natjerali da pojede do kraja žgance s masnim mesom, od kojih joj je bilo mučno. Ona tu odbojnost nije prije osjećala, ali pod utjecajem te specifične situacije stvorila je sjećanje koje sad jednostavno spriječava da dalje konzumira takvu hranu. Druga ne može jesti bijele umake poput bešamela, jer je podsjećaju na mliječne proizvode, nalik na jogurt ili vrhnje, koji su većinom kiseli, a njoj zaudaraju, pa su i zato i odbojni. No na kraju je sve stvar navike i ukusa, jer kako biste inače objasnili popularnost sirova s plemenitom plijesni, od kojih su neki u rangu ustajalih zamazanih čarapa, mokrog veša koji se zaborali u mašini par tjedana, disclaimer, nikad mi se nije desilo, ali mogu zamisliti, ili neke treće upečatljive arome. Da se vratimo kratko na manifest. Taj event zaista gurao granice naše ugode, a osim bijelih bubrega, to je bio i raviol punjen mesom od puha. Greška je bila googlat kako ta životinja izgleda. I nemojte to učiniti ako budete u prilici jesti nešto od njegova mesa, jer izgleda milo kao da biste ga u džep najradije stavili i nosili okolo. Većini nas ideja je zapravo bila odbojna, ali na kraju, zbog iskustva, ipak smo sve probali. Na kraju je samo jelo bilo iznimno, bogatog okusa i mekog mesa,
što je stvaralo zapravo konflikt u glavi, jer smo znali odakle dolazi. To je potaknulo razgovore o tome što je primjereno jesti. Tko o tome uopće ima pravo odlučivati i za koje smo sve ekstreme čuli. Jedna je draga djevojka spomenula pticu ortolan, pjevicu koja se jede cijela, a pritom se tradicionalno čovjek koji je jede skriva ispod ubrusa, kako kažu da Bog ne vidi što se sramotno događa s tim prekaznim bićem. Kako mi je to djevojka prepričavala, samo sam u glavi čula zvuk krckanja kostiju i neću vam lagati, žmarci su me prošli. Kad sam došla doma, malo sam istražila tu tradiciju, ispostavili se da je ta mala ptica zelene glave i smeđeg tijela, koja se na hrvatskom zove vrtna strnadica, u jednom trenutku bila na rubu izumiranja radi toga što se doživljavali kao delikatesu. A otkrila sam bome i da je sam proces njene pripreme toliko užasan da vam neću uopće ni prepričavati. Ako vas zanima više, ostavit ću link u opisu epizode pa sami prosudite je li opravdano izaziva gnušanje ili ne. Francuska je prednjačila u pripremi ortolana, a stoljećima se ta delikatna ptičica nalazila na stolovima plemića, svećenika i gurmana. Barem do 2007. kad je pod pritiskom EU regulativa Francuska zabranila lov i pripremu ortolana. Nedavno sam u jednom zanimljivom članku u časopisu Eaton otkrila da se slično dogodilo i želvama oko karipskih otoka, koji su kao laki pljen, koji može nahraniti puno ljudi, izlovili u toj mjeri da su postale ugrožene. Spremali su ih na ražnju, od njih radili juhe koje su se također posluživale kao prava delikatesa diljem Europe. A njeno meso nije se samo jelo radi opstanka, nego radi užitka. Dok sam razmišljala o tome, sjetila sam se da sam prije nekoliko godina promatrala prekrasnu golemu želvu kako pliva kroz more na dalekom Baliju. Malo me stegne u prsima pri pomisli da mi se njeno meso nađe u žlici juhe. Sjetimo li se samo Like i Gorskog kotara gdje i dalje jedu medvjede? Bila sam nedavno u Fužinama nekoliko dana na odmoru i u potrazi za ručkom sjela sam u jedan od njihovih restorana. Dok sam prstom prolazila po popisu jela, svako drugo imalo je sebi meso medvjeda. Sigurna sam da su oni ponosni i iako sam ja znatiželjna, zapravo u meni ta pomisao stvorila nelagodu, pa sam ubrzo ustala i otišla dalje na nešto nevinije. Štrudlu. Jesmo li licemirni kada jedemo bez problema janjetinu, teletinu, srnetinu, zečetinu, a onda povlačimo crtu kod medvjeda, puhova i kornjača? Za kraj ću samo spomenuti da u gradu Malmu u Švedskoj postoji muzej odvratne hrane, u kojem se nalazi oko 80 različitih izložaka koji potiču gađanje, a nerijetko uzrokuju povraćanje u posjetitelja. Ako ste mazohistički nastrojeni, predlažem vam posjet jer tamo možete pomirisati i durijan koji sam ranije spomenula, švedsku fermentiranu haringu za koju se kaže da ima jedan od najodvratnijih mirisa na cijelom svijetu, kao i brojna jela koja se svaki tjedan svježe spremaju kako bi posjetitelji imali najbolji mogući doživlje. Ako se to uopće može tako opisati. Javite ako ste ga slučajno posjetili, jer nije bez razloga jedna od najpopularnijih atrakcija u tom gradu. Evo, ja sam se ježala dok sam gledala slike na TripAdvisoru. Pravi festival gadosti. Gastro eksperimente našeg malog kolektiva, kao i najave novih epizoda podcasta, pratite na našem Instagram profilu Pozdrav iz kuhinje, a u opisu profila pronaći ćete i link za prijavu na naš newsletter. Pretplatite se kako ne biste propustili obavijesti o novim epizodama, kao ni druge zanimljivosti vezano za gastronomiju. Osim na Spotify-u, ovaj podcast možete pronaći i na našem YouTube kanalu. Slušamo se!